križni put Riječanina Saše Pavlića ganuo je Hrvatsku. Na cilj je stigao. Ove djece nema milion, nema ih 100 000, ima ih 100 000. Što ne možemo za tih 100 000 djece dati sve što treba. Zbog ovih mališana krenuo je pješice put Zagreba, šireći jednostavnu, ali istinitu poruku. Na leđima ponio svoj, ali i križ cijele države. Revoltiran činjenicom da se troši na borbene avione, dok za liječenje teško bolesne djece nema novca. Ministar Kujundžić je rekao kako će idući tjedan sazvati povjerenstvo, liječnike i struku. Na potezu je politika. Ko neka najveća sirotnja za vrijeme rata. Ljudi kad nisu imali kupatila, tako su se jedni kupali. Mi sad pokraj sve te tehnologije i toga svega. Ja ne želim da moja djeca žive u strahu. Zagađeni zrak, nepitka voda, to nije kataklizma, to je život u Slavonskom Brodu. I prva vijest već danima. Osim teorija, nema još konkretnog dokaza tko je zagadio vodocrpilište i je li nafta koja je ovdje iscurila povezana s tim. Zbog dragocjene tekućine u Slavonskom Brodu pravi krimić. Pišu se kaznene prijave, gradske vlasti prste upiru u one kojima je cjevovod pukao tvrtku Krodux, ali i Tomislava Ćorića. Ja sam očekivao da je ministar ozbiljni čovjek, ali on ovdje štiti krupni kapital. Održavanje ovog sustava definitivno je u nadležnosti gradskog vodovoda Slavonski Brod, odnosno grada Slavonskog Broda. Nikakvog prikrivanja nema, niti smije biti. Odgovor bi trebala dati policijska istraga. Do tada Brođani kojima bi trebali stići manji računi, krivca i dalje čekaju kraj cisterni s vodom. Na čekanju je i reforma obrazovanja. Ja sam prije svega profesorica i znanstvenica. Ja od politike ne živim, niti sam do sada živjela. Prema tome, moja jedina motivacija je da se uvedu pozitivne promjene kako u škole, tako u fakultete. Zapelo među partnerima na vlasti jer se Blaženka Divjak nije složila da Matko Glunčić, prvi joj suradnik u ministarstvu, bude i šef ekspertne skupine. Zaredali sastanci. Mislim da smo na dobrom putu, koalicija je stabilna. Čeka se konačan raspad, šef vlade smiruje političke strasti. Ali pozicija ministrice Divjak sigurna? Ministrica Divjak radi svoj posao, svako ima svoj stil, ima svoje želje, svoje ambicije. Tek što se u HDZ-u smirio otpor ratifikacije Istanbulske konvencije, koja stiže u Sabor, na ovu buru digao je znakovit istup Davora Ive Stiera. Najveće klerikalce ćete naći među političarima koji se povremeno pojave da bi pokupili pljesak u crkvi ili da ih se spomene s oltara, kad su izbori možda da se ih s oltara favorizira, koji možda i znaju za neke prljavštine u hijerarhiji crkve, ali nisu tu da ih očiste. Mislim da je to nedopustivo. Dakle, prvo, to nije točno. Drugo, uopće mi nije jasno ako je aludirao na bilo koga u stranci, na koga je mislio. A kad se mislilo da se crkva na ovu temu odlučila na zaokret, od biskupa je stigao hladan tuš. Ipak ne odstupaju od svog stava. Broj li još ko muke po obiteljskom zakonu, jer lavina negativnih reakcija zakotrljala se nakon što je procurio sadržaj navodnog novog zakonskog prijedloga. Zakon je još uvijek na doradi, biti će usaglašen sa koalicijskim partnerima. Čini se da će joj za to trebati puno truda, jer bijes mnogih izaziva navodna radna verzija po kojoj status bračnih i izvanbračnih parova nije izjednačen i kad je riječ o posvajanju djece. U tjednu pred nama u kojem se Ivica Todorić očekuje na londonskom sudu, svjetlo dana trebao bi ugledati nacrt nagodbe oko Agrokora. Tome naravno svi ne mogu profitirati. To naprosto nemate win-win rješenje i najjači će proći najbolje, najslabiji će proći najgore. A vjerovnici su skrojili. Rusi bi trebali dobiti najveći dio kolača budućeg koncerna, a dobavljači natrag većinu novca i sigurne police za svoje proizvode. Preostaje još potpis. Bude li sve po planu, točno na godinu dana kad je upravu nad Todorićevim carstvom preuzela država. Zbog duga od 1 lipe prijeti im ovrha od 13.000 kuna. Da, dobro ste čuli. Poduzetnicima iz Dugog Sela dogodilo se upravo to. U posao su uložili sve obveze i doprinose državi, platili unaprijed. Država je radila s našim novcima. I to nam sad nas kažnjava i zbog toga. Zbog 1 lipe koja za jednu državnu instituciju ne postoji, a druga im zbog toga ne da mira. Apsurdno, zar ne? Svi još bruje o suspenziji splitskog svećenika, sumnje u pedofilski skandal službeno nisu potvrđene. Slučaj star nekoliko godina, policiji nije prijavljen, ipak sve istražuju. Sad ćemo svi govoriti o tem svećeniku koji je pedofil ili nije. Traje i crkvena istraga. Mamio ih je preko Facebooka slao poruke skriveni za lažnih profila. Po istom obrascu vrbovao oko 50 djevojčica, a onda iz virtualnog svijeta
pao u policijsku zamku. Misle da su potpuno sigurni u anonimnosti svog lažnog profila, ali evo srećom varaju se. Ordinirao je u nekim susjednim državama zagrebačkog Facebook predatora, kazna tek čeka. U tjednu u kojem je svađa Rusije i Zapada zbog trovanja bivšeg dvostrukog ruskog špijuna i njegove kćeri još žešća. Zahuktao se i trgovinski rat između SAD-a i Kine. Na carine koje im je Donald Trump nametnuo, Peking je uzvratio protumjerama. Potonule su burze. Pola stoljeća prošlo je od smrti Martina Luthera Kinga, no njegov san nije do kraja i ostvaren. Rasne podjele i danas potresaju Ameriku. Kao da je ljeto. Još jedan lov na turističke brojke je počeo, a prvi test već je položen. Barem ako je suditi po broju od više od 230 tisuća noćenja. Kamo sreće da potraje, pa da na uskrsnim krilima srušimo stare i oborimo nove rekorde.